Jednom u tisuću godina u povijesti sve se poklopi i dođe na svoje mjesto. I pojavi se jedan čovjek koji tisućljetni san pretvori u stvarnost. 100 godina doktora Franje Tuđmana. Franjo Tuđman rodio se 14. svibnja 1922. godine u Velikom Trgovišću u Hrvatskom Zagorju. Samo 3 godine nakon završetka Prvog svjetskog rata, kad je Hrvatska nakon izlaska iz Austro-Ugarske postala dijelom monarhističke Jugoslavije. Tuđman je već kao mlad čovjek uvjereni lijevi radićevac. Pod utjecajem je oca koji je bio istaknuti cijenjen pripadnik Hrvatske seljačke stranke. Onda je došla revolucija za koju sam se opredijelio dobrim dijelom da revolucijom stvorimo ono što radićevski pokret nije uspio svojim gandijevskim mirotvornim metodama. Franjo Tuđman, sudionik antifašističkog pokreta od 1941. s činom general majora je napustio vojnu službu 1961. godine. Kako je praktički bio izguran iz tog sustava zbog svojih stavova, posvetio se znanstveno-istraživačkom radu. Iste je godine osnovao Institut za historiju radničkog pokreta u Zagrebu, a 1965. godine postiže stupanj doktora povijesnih znanosti. Od 1963. do 1967. godine bio je profesor na Fakultetu političkih znanosti u Zagrebu. No, sukobivši se s tadašnjom vladajućom ideologijom, ističući nacionalnu hrvatsku sastavnicu antifašističke borbe, 1967. godine prisilno ga se umirovljuje. To postaje tek početak njegovih tegoba. Upravo ta njegova znanstvena, povjesničarska promišljanja i istraživanja nikako nisu bila po volji ideološko-političkim temeljima tadašnjeg režima. Već kroz svoj institut, svojim se tekstovima zalagao da svaki narod mora imati svoju oružanu silu, te je zastupao koncepciju teritorijalne obrane svog naroda, izučavajući povijest ratova kroz stoljeća. Stjepan Radić je govorio, treba njegovati svoju hrvatsku zastavu, jer tuđa zastava je uvijek znak tuđega gospodstva. Pod tuđom zastavom, govorio je Stjepan Radić, ne ide se ni u svatove, ni u rat. Njegovi ga radovi, tada proglašeni buržoasko-nacionalističkim kontrarevolucionarstvom, dovode 1972. godine do osude na 2 godine zatvora, kako je tadašnja propaganda na svoj način nazivala zbog nacionalizma. Pušten je nakon 9 mjeseci izdržane kazne, no iznova ga osuđuju 1981. godine zbog intervjua švedskoj televiziji, gdje ističe demoniziranje Hrvata kroz lažne historijske podatke o krivnji tijekom Drugog svjetskog rata. Tako sam bio 82. opet u Lepoglavi, pa od 82. do 84. povremeno zbog bolesti otpušten, pa ponovno zvan, a nisu mi dali javno nastupati sve do još čak 89. su se pozivali i 90. da nisam smio i tako dalje. To su prilike u kojima smo živjeli. Sve ove nevolje koje mu je nanio bivši režim samo su osnažile njegovu odlučnost da se potkraj 80. politički aktivira kao čvrst zagovornik hrvatske samostalnosti. Trenutak je da hrvatski narod kaže svoju riječ, da se neće pomiriti sa daljnim komadanjem svoga nacionalnog bića, da je opstao na onom tlu već 14. stoljeće i da će opstati dalje. U lipnju 1989. godine osniva Hrvatsku demokratsku zajednicu. Nema za nas više političke migracije. Hoćemo jednom taj san o slobodi i suverenosti Hrvatske ostvariti i otvoriti. Doktor Franjo Tuđman bio je vrlo svjestan višedesetljetne uporne politike podijeli pa vladaj, gdje je zavađenost Hrvata samo slabila hrvatsko jedinstvo. Zato je bio snažan zagovornik hrvatske pomirbe i ujedinjenja svih Hrvata,
jer znao je da samo na taj način Hrvatska može ostvariti svoj tisućljetni san i doživjeti svoje novo jutro kao suverena i samostalna, neovisna, demokratska, moderna, evropska država. Dame i gospodo, otvoren je prvi opći sabor Hrvatske demokratske zajednice. Ovaj će, uvjeren sam, biti zabilježen kao povijesni, zato što je to prvi skup jedne Hrvatske demokratske stranke nakon punih pol stoljeća jednostranačkog totalitarizma, ali još više i zato što je to i prvo očitovanje duhovnog zajedništva domovinske i raseljene Hrvatske. Dr. Franjo Tuđman pobjedom Hrvatske demokratske zajednice na prvim višestranačkim izborima u Hrvatskoj s čak 60% osvojenih zastupničkih mandata 30. svibnja 1990. godine postaje predsjednik tada još Socijalističke Republike Hrvatske. Nakon Božićnog ustava 1990. godine naša zemlja konačno dobiva svoje današnje ime Republika Hrvatska. Hrvatska, stvorena na žrtvi mnogih tijekom krvave agresije na njezine ljude i njezinu zemlju, Tuđmanovim se vodstvom pobjednički izdigla iz svih nevolja i zala koje su Hrvatsku željela osvojiti i pokoriti. Ali kotač povijesti više se nije mogao zaustaviti. Dr. Franjo Tuđman kao pokretač, zamašnjak, goleme energije svih Hrvata, nepobjedive želje za samostalnošću, postao je besmrtna, jedinstvena povijesna osobnost koja je Hrvatsku zauvijek postavila tamo gdje joj je i mjesto. Na kartu Europe i svijeta kao suverenu i neovisnu državu. Dr. Franjo Tuđman bio je jedan od ključnih aktera za kraj rata 1995. godine, zahvaljujući njegovom mudrom državništvu te oprostu i milosrđu kroz proces mirne reintegracije. I mogu se zadovoljstvo prezentirati danas, vojne operacije su završene. To je još tada, početkom 90-ih, dok su odjekivale agresorske granate diljem izmučene hrvatske zemlje, mogao sanjati da će danas Hrvatska biti uvaženim dijelom najnaprednije svjetske zajednice, Evropske unije. Dragi prijatelji, i vi i ja, i čitava hrvatska vlada, nema nikakvu drugu zadaću nego da zajedničkim snagama, zajedničkim zasukanim rukavima i napregnutim mozgom dođemo do sretnije Hrvatske, do više sloboda, do više demokracije, do većeg bogatstva. To nam je jedina isključiva zadaća. Ovo što rade naše kandidatkinje i kandidati, dragi prijatelji, danas zacrtao je još dr. Franjo Tuđman i sve članice i članovi HDZ-a i hrvatski narod koji ga je plebiscitarno podržao 1990. godine. Svakodnevnom borbom za bolji život naših ljudi, za bolju budućnost naših generacija koje dolaze, najbolji je način da dr. Franji Tuđmanu kažemo hvala za sve. Nikada te nećemo zaboraviti i nikada te nećemo zanijekati.